Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagrebačku panoramu. U današnjoj emisiji donosimo. Izložbom u Tehničkom muzeju Zagreb se prisjeća Univerzijade. U pošti u Branimirovoj novi strojevi za automatsko sortiranje pošiljaka. Osnovna škola u Velikoj Gorici obilježava 400 godina postojanja. Zagreb će prvi u Hrvatskoj dobiti titulu u demenciji Prijateljska zajednica. Inicijativa vodećeg britanskog društva za borbu protiv te bolesti takvim će osobama poboljšati kvalitetu života, a predstavljena je na 3. edukativnoj konferenciji o Alzheimerovoj bolesti. S demencijom se može živjeti dobro. Slogan je to konferencije na kojoj je predstavljeno pokretanje inicijative Prijatelji demencije Hrvatska. U Zagrebu ima oko 17.000 osoba u raznim fazama Alzheimerove bolesti. Naše ustanove, kad govorimo o ustanovama socijalne skrbi, su negdje pokrenule inicijativu upravo prepoznajući taj problem za otvaranje poludnevnih, dnevnih boravaka i pojačanje smještajnih kapaciteta osoba oboljelih od Alzheimerove bolesti. Međutim, ti kapaciteti još uvijek nisu dostatni. Stoga je europski i svjetski trend da dementne osobe što dulje ostaju u obitelji. Ali toj obitelji treba pomoći, a može se pomoći kroz dnevni centar, to znači da ta osoba će moći doći na sigurno mjesto, na mjesto gdje će imati svoj program i gdje će to biti sve organizirano, a onda će se vratiti u svojim kućama i na taj način će provesti mnoge godine svoje bolesti. O načinima adekvatne skrbi najbolje govore udruge čiji članovi imaju osobnog iskustva s tom bolešću. To je bolest koja zapravo promijeni osobnost bolesnika i to je zapravo najteže. Njega ništa ne boli, ali on prestaje biti ono što ste vi volili, s kime ste živjeli. On postaje jedna druga osoba koju vi ne prepoznajete, a ne prepoznaje on i vas. Akcijski program usmjeren je na toleranciju, edukaciju i prevenciju. Edukacijom liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koju smo već započeli, osvještavanjem građana, podizanjem svijesti o ovom javnozdravstvenom problemu, ali edukacijom svih onih koji zapravo rade s osobama s demencijom. Također edukacije brojnih službenika, djelatnika policije, vatrogasaca, službe 112, dakle svi moraju biti uključeni u to kako prepoznati osobu s demencijom i kako joj pristupiti. Zagreb postaje prvi grad u Hrvatskoj koji će nositi titulu demenciji Prijateljska zajednica, a organizatori se nadaju da će ga slijediti i druge sredine u Hrvatskoj.